Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Čuvajte se lažnih proroka koji dolaze k vama u ovčjem odijelu, a iznutra su vuci grabežljivi. Po njihovim ćete ih plodovima prepoznati. Bere li se strnja grožđe ili zbodljike smokve? Tako svako dobro stablo rađa dobrim plodovima, a nevaljalo stablo rađa plodovima zlim. Ne može dobro stablo donijeti zlih plodova, niti nevaljalo stablo dobrih plodova. Svako stablo koje ne rađa dobrim plodom sječe se i u oganj baca. Dakle, po plodovima ćete ih njihovim prepoznati. Hvala Isuse Marija, draga braćo i sestre. U današnjem evanđelju Isus spominje lažne proroke koji dolaze u ovčjem odijelu. Lažni proroci nisu ništa novo i u Starome zavjetu mnogi kraljevi imali su za sebe proroke za koje se ispostavilo kasnije da su bili lažni proroci. Ti su proroci kraljevima govorili da slobodno idu u rat, da će pobijediti, da se ne boje, da će godina biti dobra, da će biti dovoljno hrane za sve. I na taj način uljuljali su kraljeve u krivu predodžbu sigurnosti, nisu se više pouzdavali u Boga nego u laž. Lažni proroci vodili su ih u propast. Prva zadaća proroka je ispravljanje neistine, ispravljanje laži, govorenje istine. No kada prorok zaboravi na tu zadaću, on postaje lažni prorok. O tome Isus govori u ovom današnjem evanđelju. O opasnosti proročkih riječi. Jer to je prvotna zadaća proroka, govoriti, opominjati, dovoditi na pravi put. Nadalje, Isus govori o jednoj drugoj slici, o slici stabla. Dobro stablo ne može donijeti loš plod, niti loše stablo može donijeti dobar plod. U 12. poglavlju Matejeva evanđelja Isus kaže, govoreći ponovno o dobrome i lošem stablu, govori da iz obilja srca čovječega usta mu govore. To jest, ono što je u ljudskom srcu u obilju, to izlazi na vidjelo. Upravo su u tome, braćo i sestre, plodovi. Plod ispravnog odnosa s Bogom je dobar govor, govor o Bogu, govor Božjih riječi. To je ono što ispravni prorok treba činiti, navještati Božju riječ. I to je prvotni plod koji on mora donositi. U Starome zavjetu, u knjizi o sucima u 9. poglavlju, i o tom govori jednu basnu, priča kako su stabla pošla pronaći si kralja. Zamolili su maslinu, zamolili su smokvu i zamolili su lozu. Bili im postali kraljem, no jedna i druga i treća su odbile, govoreći da se ne žele odreći svojih slatkih, svojih bogatih plodova kako bi vladali na drugim stablima. I tada se našao glog koji nije imao ništa za izgubiti, pa je prihvatio tu službu. Ova priča o stablima ima veoma snažnu poruku. Ona nam govori da često u životu moramo donositi odluke. I te odluke mogu biti iznimno važne, ali i pogibeljne. Odluke su to hoćemo li se odreći ploda koji trebamo donijeti, za koji nas je Bog odredio, ili ćemo prihvatiti nešto što nam ljudi nude. Brate i sestro, možda si ti učinio takvu odluku ili učinila, možda si pred takvom odlukom, ali znaj da ono što je važno je donijeti plod za Boga. Možda ti se nudi posao, možda si u situaciji gdje se moraš odreći donošenja dobrih plodova i tada odvagni što je važnije, donijeti plod za Boga ili ugoditi ljudima, svidjeti se ljudima, biti uspješan u njihovim očima. Sveti Pavao govori koji su to plodovi duha. Plod je pak duha, ljubav, radost, mir, velikodušnost, uslužnost, dobrota, vjernost, blagost, suzdržljivost. Plodovi duha vide se u onome što izlazi iz srca, kao što je Isus rekao.
Mnogo je kršćana koji rade vrijedno, no kao da tim radom žele nadomjestiti prazninu koja je u srcu, kao da žele sakriti ispraznosti koje su im u srcu. Stoga je dobro preispitati se iz kojih pobuda ja radim, da prikrijem ono isprazno što je u mome srcu, ili radim i djelujem zato što je u obilju moga srca sam Gospodin, što duh u meni želi nešto činiti. I tada se vratimo ovim lažnim prorocima o kojima Isus govori. Kao što rekoh, njihova najvažnija zadaća je govor koji su iznevjerili. Po tvome govoru vidjet će se što ti je u srcu. Tvoj govor otkriće kakva si osoba. Tvoja djela to mogu prikriti, ali tvoj govor pokazat će jesi li osoba koja je ispunjena duhom, govori li iz tebe duh Božji, ili si dopustio duhu ovoga svijeta, duhu ljudi, ili duhu ispraznosti da govori iz tebe, da sakrije ono djelo Božje. I ako jesi takav, ako jesi takva, pokaj se i vrati se Gospodinu, zamoli Svetoga Duha da uđe u tvoje srce, da promijeni tvoj život, da budeš i postaneš i ostaneš dobro stablo koje donosi dobre plodove za vječni život. Amen. Neka ti je blagoslovljen ovaj dan i neka ti je plodonosan život i hod s Kristom.